Podsjetimo, dio roditelja i učitelja tražili su da se sukladno mogućnostima nastava održava u školi za sve, da se školski sat vrati na 45 minuta, ponovno uvođenje velikog odmora uz zadržavanje preporuke da učenici tijekom malog odmora ne napuštaju učionicu, jer ako se mogu prilagođavati okolne županije, zašto ne bi i Hercegovačko-neretvanska. Ja sam od prvog dana upozoravao i žao mi je što naš ministar po meni nije dorastao ovoj situaciji. On je morao preuzeti na sebe neke odgovornosti, pa odraditi, nema veze što stožer kaže to i to, ali škole koje su imale priliku, imamo škole sa manjim brojem učenika, gdje su mogli izvoditi nastavu po 45 minuta, čisti odjeli. Škole imamo koje imaju po čisti odjele po 7, 10, 12, 15 učenika. Zašto? Kakva je razlika između 30 i 45 minuta? A rade u prvoj smjeni. Drugo, gdje smo imali velike probleme? Velike probleme imamo u manjim školama gdje imamo kombinaciju. I ako imate trorazrednu, odnosno četvororazrednu kombinaciju, onda učitelj ništa ne može napraviti za 30 minuta. Tako da ta djeca nikakve koristi nisu imali od svoga dolaska u školu. Prvi i drugi mjesec su inače vrijeme češćih izostanaka djece iz škole, stoga je produžetak mjera donekle razumljiv, no neki liječnici tvrde da je ove godine čak i bolja zdravstvena slika među djecom. No, ako ćemo biti iskreni, imali smo više posla zbog toga što su se nekakve okolnosti promijenile, pa smo morali, ne znam, imati COVID bolnicu, pa smo pacijente prije morali trijažirati i tako. Međutim, realno, zdravstveno stanje djece, ja imam dojam, a vjerovatno je sličan dojam i mojih kolega, da je puno bolje. Znači, puno manje imamo upala pluća, gripe ove godine gotovo da nije ni bilo, a ona je jako značajna za pobolu u pedijatrijskoj populaciji. Analizom nastavnika se primijetilo da dolazi do pada kriterija i samog interesa učenika. To smo predložili čak da to bude probno. Ako bude, znači ne bude situacija gora, nastavit ćemo dalje. Ako bude, vraćemo. Ništa nećemo izgubiti. Ako sad vidimo, evo u mojoj školi trenutno imamo samo 4-5 učenika koji ima 630, preko 630 učenika, imamo samo 4-5 učenika koji su u samoizolaciji. Nažalost, komunikacija prema resornom ministarstvu je često problematična. Posljednja informacija prema školama je da ovaj model nastave ide do 12. veljače. Ipak za četvrtak jutro je najavljen sastanak sa prosvjetarima gdje će biti riječ i o izvođenju nastave.